Božićna manifestacija Advent u Splitu, koji je u zadnje dvije godine postao dio prepoznatljivog splitskog brenda, stigla je u Zagreb. Na Cvjetnom trgu i u City Centru One Zagreb West, turistička zajednica grada Splita pokazala je Zagrepčanima zašto je Split najljepši grad na svitu. I to ne samo tijekom ljeta, već i u predblagdansko i blagdansko vrijeme. Sve mjesece bilježimo dvoznamenkasti porast kako dolazaka, tako noćenja. To je naravno, daje nam jedan veliki optimizam, ali jednu veliku obavezu da moramo i dalje ulagati u nove turističke proizvode, u nove manifestacije, jer upravo su te manifestacije razlog da nam gosti dolaze u destinaciju. Uz veselu voditeljicu Splićanku Marijanu Batinić i glumca Roberta Kurbašu, posjetitelji su na Cvjetnom trgu uživali u dalmatinskoj glazbi, delicijama poput brudeta od bakalara na crveno i splitske torte, s pogledom na splitske razglednice. Tako su se Zagrepčani na trenutak prisjetili čarolije odmora uz more, valove i cvrčke. I fali mi sunce, ovdje i kad izađe, lijepo je zagrebačko sunce, lijepo izgleda, ali ne grije, pa mi je malo, eto recimo, nedostaje sunce, nedostaje mi miris mora koji se i zimi jako čuti, nedostaju mi općenito mirisi Splita. Zabava u Splitu, pogotovo kad gledamo ovako na društvenim mrežama kako se zabavljaju moje prijateljice po splitskim kaletama i pjacama i trgovima, onda malo me uhvati nostalgija. U Splitu se od početka prosinca pa do polovice siječnja pjeva i pleše cijelu noć. Program Adventa u Splitu ne bi bio potpun bez picigina i natjecanja u pripremi fritula, a oni koji vole modu uživat će u reviji što se nosilo na pjaci. Činjenica je da onaj ugađaj kojeg tvore domaći ljudi dole, to je nešto što je teško opisati možda, a oni koji su bili i koji će otići će jako dobro to zna cijeniti kad su kale i kalete pune, kad je riva puna, kad mnogi izvođači pjevaju, plešu, sviraju, kad djeca izađu, kad evo vidite i bakice sa unucima, kad dođu i turisti i stranci, dakle svi se oduševe. Split je prepoznatljiv i po pjesmama i ljudi ovo rado zapjevati lijepe pjesme. Split je pravi mediteranski grad i lijepo je danas vidjeti u Zagrebu dašak Mediterana. Simbol manifestacije postao je gastroarvenski vijenac, kojega od domaćih proizvoda izrađuju umjetnici i mladi obrtno-tehničke škole Split. U podrumu Dioklecijanove palače odvija se festival adventskih radosti, dok klinci mogu sudjelovati u prigodnom programu za Svetu Luciju i doček djeda Božićnjaka. Treba istaknuti da je Split zaista ove godine bio lokomotiva hrvatskog turizma, da je zadnjih nekoliko godina od jedne tranzitne destinacije postao zaista ozbiljna destinacija. Advent u Splitu predstavio se i u City Centru One Zagreb West, gdje su posjetitelji uz sokove i vina Dalmacija vina te autohtone zalogaje spravljene po receptima splitskih nona, hroštule, amarete s bademima, broštulane mendule i krokante predahnuli od predblagdanskog šopinga. Šta reći o Splitu, prelijepi grad, najljepši dragulj u Hrvatskoj, pošto nije uzal da ga turisti najviše posjećuje, stvarno se ima šta vidjeti u Splitu. Svima savjetujem ko još nije bio u Splitu, pogotovo za vrijeme adventa, da svakako otiče i vidi da taj grad živi i zimi, a ne samo ljeti. U nagradnoj igri Croatia Airlinesa Željko Lešković osvojio je dvije besplatne povratne karte za Split. Nagrada nije mogla doći u bolje ruke. Željko i njegova djevojka Andreja, koji će povesti na božićni odmor, nikada nisu bili u Splitu, tako da će im ovo biti nezaboravno iskustvo. Buđenje u nekom hotelu, naravno neka kava i lagani doručak i šetnje razgledavanje po Splitu i iskorištavanje, znači, u aktivnostima što više, što bolje upoznati Split i na večer povratak doma. Za sve one koji žele posjetiti Split baš u ovo vrijeme, najbolji splitski hoteli pripremili su povoljnije cijene te popuste na obiteljske i višednevne pakete, dok Croatia Airlines u ponudi ima povratnu kartu po cijeni od 800 kuna, i to sve do kraja ožujka. Manifestacija Advent u Splitu jedan je od razloga zbog kojeg Split i domaći i strani turisti sve više posjećuju. Predstavljanje Adventa u Splitu nastavit će se 13. prosinca u Kaptol centru.